Sa grbom s prvim bijelim poljem i obilježima na kojima je istaknut pozdrav za dom spremni, pripadnici hrvatskih obrambenih snaga predvodit će ovogodišnju kolonu na putu do memorijalnog groblja, odlučuje Odbor za obilježavanje dana sjećanja grada Vukovara. U oči obilježavanja predstavljena je i prigodna majica, koja kaže hvala vam. Gradonačelnik Vukovara Ivan Penava ovako je obrazložio odluku o isticanju pripadnika HOS-a na čelu kolone. Ovogodišnja kolona je posvećena onima koji su upravo ovih dana i godina pod najvećim pritiskom zato što su branili svoju domovinu. Kome se ne sviđa ono što vidi, Penava je poručio da ne dolazi 18. studenoga u Vukovar. Za hrvatskog premijera Andreja Plenkovića radi se o pokušaju privatizacije dana sjećanja. U političkom smislu postoje ljudi koji nisu za koheziju, koji nisu za uključivost, koji su ili samo za kritizerstvo ili za ovakve provokacije za koje misle da će njima nešto u njihovom dijelu biračkog tijela u Hrvatskoj koristiti. Ja ne vidim tu apsolutno ništa drugo. 2021. godine, kad je ugledao na obilježavanju masleničke akcije Sporna obilježja, predsjednik Republike Zoran Milanović okrenuo se i otišao. Hoće li to ponoviti u Vukovaru, Milanović nije dao jasan odgovor. Zašto bi sada više s time mučio? Ja sam ono što sam imao za reći rekao, radio, borio se, pokušavao to kanalizirati. Plenković relativizirao i rugao se sa tim, zloupotrebljavao to. Sad se nosi s tim. Na samom plakatu za ovogodišnji dan sjećanja istaknuta je rečenica "Moj izbor i u dobru i u zlu." Izrekao ju je Francuz Jean-Michel Nicolier, koji je 1991. došao u Vukovar i pridružio se postrojbama HOS-a. Ubijen je na Ovčari. Njegova majka protivi se politizaciji njegova imena. Suborac, HOS-ovac Ivica Perčan, ne vidi u Penavinoj odluci ništa sporno. Jednostavno je htio da nas malo HOS-ovce stavi napred u prvi plan, da se vidi da smo mi u stvari hrvatski branitelji samo, ništa drugo, nikakve ustaše, ništa ja znam. Tako da je čast je sad biti predvoditi kolonu. Za Jurčana s dolaskom studenog počinju dani najtežih sjećanja. Naranjavanje, logore, pogibiju suboraca. Tako i za Predraga Matića, s tim što on na ovogodišnji program Dana sjećanja ima drugačiji pogled. Među sada nekoliko različitih vrsta postrojbi koje su bile u okviru Hrvatske vojske, naglašavam, isticati jednu ili drugu, a znamo zašto se ovoga puta ističe HOS. Dakle, vrlo je providno, vrlo je jeftino i ja u takvim igrama ne bih rado sudjelovao. Nema najava da će se zbog svega u Vukovaru ponoviti dvije kolone kao 2013. godine, ali zato će biti dva plakata. Novi izrađuje Ministarstvo branitelja. Nikolina Zavišić, Al Jazeera, Vukovar.